Pobednica, elite, žrtva prevare, tiče se i njenog Simčića. Anita Stanojlović hitno prijavila slučaj u aferu uvučeni i fanovike. Jezivo i beskrupulozno. Aktuelna pobednica realitija elita Anita Stanojlović velikim triumfom osvojila je srce čitavog auditorijuma, a interesovanje za njen privatni život ne jenjava. S obzirom na popularnost i more benefita koje nosi sa sobom laskava titula pobednice realitija, mnogi zli ljudi su ljubomorni na njen uspjeh. Sada se Anita požalila fanovima na mreži da je žrtva velike prevari. Naime, kako se može zaključiti po njenoj objavi, neko je pokušao da joj ukrade identitet na mreži i na njen račun sakuplja pratioce i slavu. Draga podrško, molim vas da prijavite ovaj profil više puta nažalost, pravi ozbiljne probleme Aniti i maltretira ljude na TikToku. Većina ne shvata koji je Anitin pravi profil i samim tim stiče lošu sliku o njoj. Ovo je trenutak kada treba najviše da se družimo i stanemo na rep ovoj bolesnoj osobi videlite što više bio je ropac za pomoć pobednice i elite, a nakon toga se nadovezala je. Također uzima objave od podrške i istima piše ovakve stvari i ucenjuje ljude predstavljajući se pogrešno ve dodala je molim sve koji ste me podržavali dve godine da prijavite ovu ženu jer mi uzima dete u usta, a ne znam ni koje ništa je na fotografiji lažne Anite. Kako će se popularna Venera od Kruševca, kako u narodu često nazivaju Anitu, uspjeti da se izbori s ovim napadima i da li će slučaj na kraju morati da prijavi policiji, ostaje nam da ispratimo.